U sjedištu Splitske gradske uprave održao se sastanak na temu Spaladium Arene. Evo novosti. Zajedno s predstavnicima grada tvrtke Sportski grad TPN, konzorcija tvrtki te predstavnicima banaka održan je još jedan sastanak na temu projekta Spaladium centra. Dogradonačelnik Jure Šundov poručio je kako je sve definirano u ugovoru o javno-privatnom partnerstvu. Ponovio je kako dvorana ne može opstati bez gradnje komercijalnih sadržaja. Također se ne iznio činjenicu ispred svih da grad Split, ukoliko se ne dovrši komercijalne sadržaje, toranj, garažu, trgovački centar, grad Split nema sredstva od komunalnog doprinosa koja su bila planirana u iznosu od 70 miliona kuna i nema sredstva iz komunalne naknade kojom bi mogao servisirati dvoranu samu za sebe. Također smo utvrdili da je dvorana sama za sebe, bez komercijalnih sadržaja, ne može funkcionirati ako grad i država i plaćaju svoje obveze kao zajmodavci prema bankama. Grad Split ima novac za podmirenje dugova bankama koji je na posebnom računu, ne žele ga uplatiti TPN-u jer smatraju da bi njime pokrili svoje troškove, a kada bi otišli u stečaj, grad bi svoja potraživanja bio prisiljen naplaćivati kroz stečajni postupak. Ako smo mi danas donijeli odluku na ovom zajedničkom sastanku, da ćemo već od sutra zaostala plaćanja prema zajmodavcu puštati, ukoliko zajmodavac, dakle banke, budu zadovoljne dinamikom plaćanja naših zaostalih plaćanja, onda nam neće pustiti ovrhu, a ukoliko valjda budu nezadovoljni, onda bi nam mogli pustiti ovrhu. Ako nam puste ovrhu, mi isti tren raskidamo ugovor o javno-privatnom partnerstvu i onda cijela priča ide u sudski proces, a onda ćemo se dokazivati, svako će naravno nastojati štititi svoj interes. Šundovu u narednim danima ne očekuje ovrhe i blokade, no očekuje novi sastanak na visokoj razini gdje bi se razmatrala mogućnost nastavka gradnje, što je kazao i Vlado Dodig iz Konstruktora. Danas je sastanak u svi akteri, znači naručitelj, izvršitelji, zajmodavci su iznijeli nekakve svoje stavove pod kojim uvjetima oni misle da se ovaj projekt može dalje nastaviti i dogovoreno je ukratko da sljedeći sastanak bi trebalo se održati u Zagrebu gdje bi se ponovo pokušalo naći nekako rješenje i gdje bi se pokušala ova cijela priča osmisliti, jer svi smo na neki način konstatirali da je najgore da se sad cijela stvar ovako kako je uruši bez nekakvog rješenja. I evo, na tragu toga ćemo mi kao konzorcije pokušati, mi smo otvoreni, a sami smo rekli da smo mi u stvari u ovoj priči i sam ugovor nas titulira kao izvršitelji, mi ćemo biti ti koji će pokušati biti afirmativni i tražiti nekako rješenje koje će biti prihvatljivo za sve. Šundov se nada da neće doći do raskida ugovora i sudskog procesa, ponavlja kako dvorana bez komercijalnih sadržaja ne može funkcionirati jer proizvodi troškove koji na godišnjoj razini iznose između 10 i 15 milijuna kuna.